Riznica Božjih obećanja. 31. listopada. Besmrtan do svršetka djela. Tekst. Neću umrijeti, nego ću živ biti i kazivati djela Jehovina. Psalam 118. 17. stih. Komentar. Ovo je divno uvjerenje. Ono je bez sumnje utemeljeno na obećanju, prošaptano u dubini srca psalmiste koje je on usvojio i u njemu uživao. Da li je moj slučaj kao Davidov? Da li sam potišten jer me neprijatelj napada? Postoji li mnoštvo protiv mene, a samo nekoliko na mojoj strani? Da li me nevjera tjera da legnem i umrem u očaju kao poražen i osramoćen čovjek? Da li su moji neprijatelji počeli da mi kopaju grob? Šta onda? Hoću li se prepustiti šaptanju straha i odustati od bitke i na taj način odreći se svake nade? Daleko od toga. U meni ima još života. Neću umrijeti. Snaga će se vratiti i zamijenit će moju slabost. Živjet ću. Gospodin živi i ja ću također živjeti. Moja usta će se ponovno otvoriti. Kazivat ću djela Božja. Da, i ja ću svjedočiti o sadašnjoj nevolji kao o još jednom primjeru čudesne vjernosti i ljubavi mog gospodina i Boga. Oni koji bi mi rado uzeli mjeru za moj sanduk, neka bolje sačekaju još malo, jer karajući pokara me Jehova, ali me smrti ne dade. 18. stih iz istog 118. psalma. Slava neka je njegovom imenu zauvijek. Ja sam besmrtan sve dok se moja služba ne završi. Dokle god je to volja Božja, ni jedna grobnica se neće zatvoriti nada mnom.